Vidim snimljen je dokumentarac o Evi Cassidy, uložena je velika para, ćer Roberta Redforda je producentica. Eva Cassidy je imala zaista neobičnu biografiju, pjevačica tuđih pjesama, sjajnog glasa, uz gitaru je to pjevala i nikad ništa od nje. Razboljela se u 30. godini od melanoma i u 33. umrla kao anonimus, ono, rijetki su znali njezine stvari. A onda, možda i zahvaljujući toj tragičnoj sudbini, nakon nekoliko godina, jedan engleski menadžer je počeo njezine stvari gurati i ona je postala slavna u Engleskoj, pa se ta slava proširila i na Ameriku. Eva Cassidy je, dakle, postala zvijezda o kojoj se snimaju filmovi. Ja, nažalost, moram reći da imamo i mi takvu zvijezdu i veću zvijezdu nego što je Eva Cassidy, to je Jadranka Stojaković. Jer Eva Cassidy je izvodila tuđe stvari, a Jadranka je bila kantautorica. Jadranka inače završila slikarstvo, a glazbena karijera je bila onako usput, ali je postala daleko slavnija zahvaljujući toj glazbenoj karijeri. Neobična je njezina sudbina, jeli, otac joj je Srbin iz Doboja, a mater Hrvatica iz Dalmacije. Odrasla je, jeli, rodila se u Sarajevu. I tako, pišući razne stvari, skečeve za televiziju, napisala jednu pjesmu za olimpijske igre u Sarajevu i nakon toga su se Japanci domogli njezinih ploča gdje je obrađivala narodnu glazbu i poludjeli. I nakon toga Jadranka je odlazila na festivale, izdavala ploče, da bi počela živjeti u Japanu gdje je živjela 23 godine. Nažalost, po nju došao je rat koji ona nikad nije prihvatila, nije mogla vjerovati da se to događa, ti zločini, ti užasi koji su se dogodili. Ostala je svo vrijeme u Japanu dok se nije teško razboljela, periferni živci su joj otišli, počela se pretvarati u biljku. Morala se vratiti iz Japana jer je vjerojatno tamo liječenje skupo. Uspjela je naći mjesto u domu u Banja Luci pri katoličkoj crkvi. Oni su imali nekakav dom gdje su se brinuli za tako teške bolesnike. Čak je nešto pokušavala raditi, pa su joj u toj njezinoj sobici sredili studio gdje je ona izvodila te zadnje svoje stvari, pokušavala to, ali jednostavno bolest je bila takva. Ja bih volio kada bi bilo novaca, vremena, pa da netko i o Jadranki Stojaković snimi dokumentarac kao što je snimio Evi Cassidy, jer nije njezina priča manje dramatična, manje čudna i manje zanimljiva, dapače, meni se čini zanimljivijom nego ova Eve Cassidy.